40 učenika albanske nacionalnosti uz redovitu nastavu od sada će subotom pohađati nastavu na albanskom jeziku. Podijeljeni u dvije grupe učit će i njegovati albanski jezik, književnost, povijest, kulturu i zemljopis. Pripadnici ove nacionalne manjine slažu se kako je ovo značajan događaj za očuvanje albanskog nacionalnog identiteta. Ovo je povijesni dan za Albance u gradu Osijeku i u Županiji, jer konačno smo riješili ovo pitanje dopunske nastave na albanskom jeziku, institucionalno su to riješili, zahvaljujući prije svega roditeljima, gradu Osijeku i Županiji. I ovom prigodom im želim zahvaliti i svima onim drugima koji su dali doprinos ovom velikom događaju. Vi znate da je škola je kruna očuvanja identiteta i kulture, jezika i Albanaca na ovim područjima. Pokretanje dopunske nastave na albanskom jeziku pozdravili su i veleposlanici Albanije i Kosova, te osječki gradonačelnik Krešimir Bubalo. Ovo je jedan od programa koji smo želi da zaživi u gradu Osijeku. Grad Osijek je multikulturalan, multikonfesionalan i želimo upravo i vijećima nacionalnim manjinama pomoći u njihovim programima. Smatram da nastava na albanskom jeziku je itekako je bitna za sve one koji žive u gradu Osijeku, ali često ističem našu suradnju dobru i s Kosovom i s Albanijom, sa pojedinim gradovima, jedinicama lokalne uprave u smislu gospodarstva, kulture, sporta, ali bitno je i da vijeće nacionalnih manjina budu mostovi, a upravo to predstavnici albanske nacionalne manjine itekako dobro rade. Nastava za učenike albanske nacionalnosti u Osijeku će se odvijati u dvije škole, osnovnoj školi Svete Ane i osnovnoj školi Vijenac. Mi smo osma škola u Republici Hrvatskoj u kojoj se njeguje albanski jezik i kultura. Istina je, moram i to kazati, da smo i prva škola u gradu Osijeku koja je odradila ovaj dio programskih sadržaja, dakle od ministarstva dobila dopuštenje da organizira izborni program ovoga njegovanja albanskog jezika i kulture. I zajednice Albanaca poručuju kako planiraju uvesti i dopisnu nastavu na albanskom jeziku i to u manjim mjestima naše županije.